Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u kroniku Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama sljedećih pola sata i pogledajte pregled prošlotjednih događaja na tome području. Iako je središnja proslava Dana pobjede i domovinske zahvalnosti održana u Kninu, slavilo se diljem Hrvatske. 5. kolovoza obilježava se kao Dan hrvatskih branitelja, kao spomen na pobjedu u domovinskom ratu. A simbol pobjede svakako je Oluja, vojno-redarstvena akcija kojom je završio domovinski rat i u kojem je Hrvatska uspjela oružanom silom osloboditi dotada okupirani teritorij. Oluja je akcija u kojoj je oslobođeno više od 18% ukupne površine Hrvatske, ali je akcija u kojoj je sudjelovalo više od 100.000 vojnika, 100 tenkova, zrakoplova i helikoptera. U toj najvažnijoj vojnoj akciji u hrvatskoj povijesti svoj doprinos dali su i Virovitičani. Darko Lanščak i Ivica Lovrenović u Oluji su sudjelovali kao članovi 2. gardijske brigade Gromovi. Nakon 25 godina prisjetili su se tih dana ponosa i slave. 5. kolovoz dan je kada svaki hrvatski branitelj osjeti ponos, a sjećanja se iznova bude. Unatoč tome što se na raspolaganje domovini stavio još u jesen 1990. kao pripadnik paravojnih formacija i što je prošao gotovo sva bojišta u Hrvatskoj, Oluja je akcija koju Darko Lanščak nikad neće zaboraviti, ali i dugotrajne pripreme za nju. Od jeseni, znači 94. cijelu tu zimu bili smo manje više na terenu, pripremali smo znači sve opcije, pripremali smo se za oslobađanje okupiranih područja. Znači ili smo bili na terenu ili smo bili u bazama na najvišem stupnju pripravnosti i spremni za akciju. Gotovo iste pripreme za akciju Oluja prošao je i njegov kolega Ivica Lovrenović. I on je u obranu Hrvatske krenuo još 90. godine, a njih dvojica samo su dio Virovitičana koji su sudjelovali u Oluji, akciji kojom je oslobođeno preko 18% do tada okupirane površine Hrvatske. Imali neki više od godine dana, mi smo razrađivali planove napada, zapadništvo je to radilo, pa najmanje jednu godinu dana. A fizičke pripreme su bile zadnjih par mjeseci prije Oluje. Imali smo 2 puta dnevno tjelovježbu. Imali smo uvježbavanje pješaštva sa sudjelovanju sa oklopom. Sa samo sudjelovanje u operaciji saznali dan prije ili pola dana prije. Postrojio nas je dozapovjednik ili načelnik stožera brigade i rekao nam da vjerojatno sutra ujutro krećemo u djelovanje. A tako je i bilo. Akcija Oluja započela je 4. kolovoza u ranim jutarnjim satima i to na bojišnici dugoj 630 km, od Jasenovca na istoku pa sve do Bosanskog Grahova na jugu. Ivica i Darko bili su na pravcu prema Petrinji i Dvoru na Uni s 2. gardijskom brigadom. Prvi dan smo probili neprijateljske crte, ušli smo 3 do 5 km u dubinu, pretrpili osjetne gubitke, ali znači stvari su išle kako je bilo planirano. Dok na ovom pravcu gdje su bile pomoćne snage, na pravcu Petrinja-Sisak, bili su iznimno su bili visoki gubici, ali unatoč tim visokim gubicima brigada nije bila zaustavljena u napadu. Danas kad o tom razmišljam, baš sam na to ponosan, držim da bi takvi gubici svaku postrojbu zaustavili u napadu. Međutim, dečki su nadirali su, lomili su neprijatelja, na kraju smo slomili 39. banijski korpus, presjekli smo odstupnicu prema Bosni kordunaškom korpusu i na taj način doprinijeli znači slamanju 2 neprijateljska korpusa, što je izniman uspjeh. Jer bio je to i kraj ratnih zbivanja u Hrvatskoj. Unatoč tome što je domovinski rat trajao od 90. godine, motivacija hrvatskih vojnika, ističu Darko i Ivica, u Oluji je bila na vrhuncu, jer znali su što će značiti pobjeda. Bili smo motivirani time da se obranimo na vlastitim prostorima, jer bila je pogibelj da budemo poubijani u vlastitoj domovini, da nas protjeraju. Znači, mi smo, ne treba veće motivacije. Znali smo, znači, stali smo pred neprijatelja, znali smo da su iza nas naši najdraži, branili smo svoju državu, veće motivacije ne treba. Znači, to je pomiješan, tu je oprez,
Uvijek smo znali da kad imamo neku operaciju da se neko neće vratiti, ali normalno želja da se konačno napravi ono za što smo se pripremali svi tih godina i zbog čega sam sudjelovao od početka. Napokon, na Klinskoj tvrđavi se 5. kolovoza izavijorila hrvatska zastava. No nije to bio i kraj svih borbenih djelovanja. Upravo još u tijeku ratnih djelovanja, 6. kolovoza, Darko je i prostrijeljen kod Gline, 2 puta. A Ivica odmah raspoređen za istočno bojište, jer je postojala mogućnost napada u tom dijelu Hrvatske. Bez obzira na to, kažu, sjećanja su to koja se ne mogu zaboraviti, jer bio je to povijesni trenutak stvaranja Hrvatske države i odlučujuća pobjeda. Mi, za razliku oni koji su bili doma, nismo to mogli tako doživjeti, zato što smo bili tad u djelovanjima, sve do 10. kolovoza kada smo povučeni u bazu. Znači, mi smo još uvijek bili u borbenom djelovanju i nismo to tada tako doživljali ko kad sam došao doma. Ne opisuju se to osjećaj. Presretni smo bili što smo pobjedonosno završili Domovinski rat, ali naravna stvar, tužni smo zbog suboraca koji nisu preživjeli i danas osjećamo empatiju prema njihovim obiteljima, znajući da ti trenuci najveće euforije slavlja za njih uvijek podsjeća ih to na najveću traumu u životu jer su izgubili svoje najbliže. Hrvatske snage u Oluji su imale oko 200.000 ljudi. Nažalost, jedan dio njih dao je život za Hrvatsku. 196 pripadnika hrvatskih snaga je poginulo, 15 ih je nestalo, a najmanje 1100 ranjeno. Za njih i danas istinu o stvaranju slobodne domovine promiču njihovi suborci. Da se nikad ne zaboravi. Kako bi Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja dočekali u Kninu, simbolu hrvatske pobjede i oslobođenja, sedmorica biciklista iz Virovitičko-podravske županije u nedjelju je iz Vočina krenula na 460 km dug put. U Kninu su u srijedu odali počast svim hrvatskim braniteljima koji su sudjelovali u Oluji. Jedan od najvažnijih ciljeva biciklističkog maratona nazvanog Oluja od Vočina do Knina bio je ispojiti ta dva stradalnička mjesta iz Domovinskog rata. Evo što su sudionici poručili u Vočinu prije polaska. Napravili su to prošle, a nastavljaju i ove godine. Kako bi dali svoj doprinos u obilježavanju vojno-redarstvene akcije Oluja, sedmorica veterana, branitelja i rekreativaca iz Virovitičko-podravske županije odlučila je prevaliti put od 460 km i 5. kolovoz dočekati u Kninu, simbolu hrvatske pobjede i oslobođenja. Na ovome biciklističkom maratonu od Vočina do Knina sudjeluju članovi biciklističke ekipe Virovitičko-podravske županije VBR, veterani branitelji rekreativci. Vozimo nas 7, Mato Bubaš iz Slatine, Martin Bišćan iz Slatine, Matija Kolar iz Slatine, ja Pavo Tuterno iz Slatine, te trojica Virovitičana Tomislav Kolec, Dražen Buketa i Mario Kovač. Mi smo jedna mala ekipa, znači, koja se sastala, udružila u dobu ove korone da vozimo bicikle i na taj način obilježimo, znači, sve one datume, mjesta, pogibije, komemoracije, sve ono što veže Domovinski rat, ujedno da promičemo istinu o Domovinskom ratu na način da tim našim vožnjama bicikala spajamo, znači, i gradove i županije. A ove godine spojit će dva stradalnička mjesta iz Domovinskog rata, ali i različitih krajeva Hrvatske, Vočin i Knin. Vočin je simbol stradanja, a Knin u stradanja i simbol najveće i završne pobjede u Domovinskom ratu. Cilj i svrha je, znači, odlazak iz Knina, povezati stradalničku općinu Vočin sa Kninom, ujedno obilježiti dan Oluje, dan hrvatskih branitelja. Jedan dio nas, članova ekipe, i sam bio sudionik te veličanstvene akcije kao pripadnici 81. gardijske bojne. Na putu od Vočina do Knina biciklisti će imati ukupno 3 etape u kojima bi trebali proći ovu vrlo zahtjevnu stazu. Prva je Vočin Petrinja, druga Petrinja Korenica i zadnja Korenica Knin. Imali smo nekoliko već zajedničkih vožnji u ovom pripremnom dijelu, tako da treniramo, naravno pripremili smo se i psihički i fizički. Naravno, očekuje nas sunce i u tri dionice koliko idemo, ali mi smo spremni i neće biti, nadam se, nikakvih problema. Na svojem putu do Knina biciklisti će polagati i vijence i zapaliti svijeće na mjestima pogibije hrvatskih branitelja.
Ne vozimo u komadu, staćemo i na određenim spomen obilježaj gdje nas i dočekuju naši prijatelji od Grubišnog polja, od Kutine, Popovače, tako da će se dionica protegnuti, ali da idemo čisto do Petrin, to bi došli za neki 7 do 8 sati. I na kraju, ono što biciklisti žele je primjerom pokazati želju da im kninski domaćini uzvrate posjetom u Voćinu 13. prosinca, kada se na godišnjicu stradanja Voćina organizira veliko hodočašće hrvatskih branitelja, vojske i policije Gospi Voćinskoj. U nastavku donosimo jednu pozitivnu priču. Glavni akter je mladi Filip Prša iz Kutova u općini Zdenci, koji svojim radom dokazuje da poljoprivredna proizvodnja može biti zanimljiva i inovativna. Filip uzgaja kikiriki, crveni kukuruz i ljubičasti krumpir. Te za Slavoniju egzotične kulture pokazale su se uspješnima, pa namjerava povećavati proizvodnju i, što je najvažnije, ostati na poljoprivredi u svom rodnom mjestu. 17-godišnji Filip Prša bavi se poljoprivredom već 10 godina. Sa svojom obitelji obrađuje trenutno 12 jutara zemlje i uzgaja 60 svinja. I ne bi to bila ništa neobično da među kukuruzom, pšenicom, sojom i ječmom Filip ne sadi i kikiriki. Proizvodnja kikiriki je započela prvenstveno jer je kikiriki zdrav, a kod nas je vrlo teško naći kikiriki koji nije pržen već u mastima, uljima. Većinom kikiriki se bazira kao grickalica i kao nezdrava hrana kod nas. A ovaj kikiriki, znači, koji ja proizvodim, je potpuno zdrav, maltene organski, bez ikakvih herbicida proizveden. To je stvarno punje vitamina i minerala. A sve je krenulo prije 4 godine. Uz one uobičajene poljoprivredne kulture, Filip je ušao u eksperiment sa kikirikijem. Zasijao ga je te 2016. godine u svibnju, a prve plodove ubrao u listopadu. Zasijao sam ga čisto iz natiželje da vidim ko će šta biti, ako ne uspije, nema veze. Međutim, stvarno je biljka izgledala zdravo i dala je solidan rod. Druge godine smo već to proširili proizvodnju i, kako da kažem, malo smo to poboljšali, ajmo reći. Znači, zagrećemo ga, bude bolji prinos, krupnije zrno. Kaže da kikiriki jednako uspjeva u Hrvatskoj kao i u zemljama gdje se ljudi bave intenzivnije njegovom proizvodnjom. Dio svog uroda Filip proda, a dio je za vlastite potrebe. Ove godine nada se da će ubrati i 100 kg ove egzotične mahunarke. U Hrvatskoj proizvodnja kikirikija je na jako maloj razini, znači ne proizvodimo ni tonu kikirikija godišnje, nemamo ni jednog ozbiljnijeg proizvođača kikirikija, iako ja vidim da postoji potencijal. Znači, u Hrvatskoj bi bez problema mogla biti 3-4 tone kikirikija po hektru, samo kad bi bilo volje. A najveći proizvođači u okolici su Grčka i Turska, koje imaju preko 5 tona prosjek kikirikija na nivou države. Smatra da je prepreka većem broju zasijanih površina u Hrvatskoj mehanizacija koje trenutno nema. Unatoč tomu, u budućnosti planira povećati proizvodnju, a nije kikiriki jedina egzotična kultura koju on uzgaja. Uz ljubičasti krumpir s peruanskih Andi, tu je i crveni kukuruz. Sorta stara nekoliko tisuća godina, koja je u Hrvatskoj također malo zastupljena. Usto je puno bolje kvalitete od merkantilnog kukuruza i, znači, životinje ga bolje jedu. Dobar dio prodajemo za, znači, drugim ljudima za reprodukciju, za sjetvu, a ostatak hranimo svoje životinje s njim. Ovaj mladi poljoprivrednik trenutno pohađa 4. razred poljoprivredno-veterinarske škole u Osijeku, smjer fitofarmacija, a već sada zna da želi ostati u rodnom mjestu i baviti se poljoprivredom, jer smatra od nje se može dobro živjeti ako se pametno pristupi poslu. Ako se radi kako treba, može. Naravno da može, moglo bi se živjeti bez poticaja. Ljudi ovise o poticaju, ja ću reći da bi se potpuno bez poticaja moglo živjeti samo kad bi ljudi uzgajali kako treba. Znači, dobar prinos, dobra agrotehnika, međutim, ljudi uopće ne mare za prinos, rade samo zbog poticaja i onda propadaju. Zbog toga i on pomalo povećava proizvodnju ovih egzotičnih kultura. U tome mu pomažu svi članovi obitelji, a nove kulture i izazovi koji uključuju rad na zemlji su ono što ga ispunjava.
jer u tome Filip vidi svoju budućnost, a neke izazove već je savladao. Protekli vikend bio je udarni u turističkom smislu. Unatoč pandemiji koronavirusa, turistička sezona postiže rezultate bolje od očekivanih. U srpnju je ostvareno 2,4 milijuna dolazaka, što je 53% prošlogodišnjih dolazaka u istom razdoblju i 18,6 milijuna noćenja, to je 61% prošlogodišnjih srpanjskih rezultata. Na Jadranu je ove godine, prema podacima Hrvatske turističke zajednice, više stranih nego domaćih gostiju. No 90% Hrvata koji su na našoj obali ljetovali lani, unatoč koroni, ljetuju i ove godine. Koronavirusa na ljetovanju ne boje se ni Virovitičani. Ljepote i znamenitosti Jadrana, kakve se prikazuju u promotivnim spotovima, mnogima će i ove godine, unatoč pandemiji koronavirusa i brojnim mjerama zaštite kojih se svi moraju pridržavati, uljepšati ljeto. Na Hrvatskoj obali ljetovaće i Virovitičani. Trebamo ići, ali ne dugo, 4-5 dana, dovoljno. S obzirom na situaciju s koronavirusom, je li vas strah? Ne. Navikli smo se nekako i na mjere i opće na stanje, i tako da nije strah. Planiram ići, da, sad skoro ovih dana. Korone se ne bojite? Pa ne, šta ću, moram živjeti. Slično razmišlja i 325.000 Hrvata koji su u srpnju ljetovali na Jadranu. Taj broj je 91% od dolazaka domaćih gostiju u srpnju prošle godine, a prema podacima sustava e-Visitor, domaći su gosti s 2,9 milijuna srpanjskih noćenja ostvarili 81% prošlogodišnjih. Trenutno u Hrvatskoj boravi 780.000 turista, od kojih je 650.000 stranih gostiju. Oni su u srpnju ostvarili 53% dolazaka i 61% noćenja u odnosu na prošlogodišnji srpanj. Bolji su to rezultati od očekivanih na početku sezone, pa će i ekonomski učinak biti veći od očekivanja. A nekima je baš ta ekonomska situacija razlog zbog kojeg ove godine neće na ljetovanje. Ne idem uopće na ljetovanje, jer imam jako malo primanja, malo su primanja. I ne možemo, evo, iz tih razloga ne mogu na more. Nisam bio i ne znam hoću ići. Zbog čega? Pa vidit ću jel budem imao vremena, a i novci. Idete li na ljetovanje ove godine? Ne. Zbog korone ili nešto drugo? Ma, nije, zbog starosti. Da. Svatko ima svoje razloge, no većini koronavirus ne predstavlja problem. Epidemiološke mjere zaštite, čini se, postale su prihvaćene kao normalno stanje kojeg se treba pridržavati i u vrijeme opuštanja na godišnjem odmoru. To ne sekira baš previše. Ne bojiš se? Pa ne baš. Pazim se koliko se pazi, dajte to. Nije baš da se previše bojim, ali se valja malo čuvati, pripazit na sebe i na druge. Upravo to preporučuju iz Hrvatske turističke zajednice kako bi zadržali status naše zemlje kao sigurne turističke destinacije i od ove turističke sezone izvukli maksimum. Da je Hrvatska sigurna, prepoznali su najviše Nijemci koji su u srpnju ostvarili više od 4 milijuna i 400 tisuća noćenja, što je 87% prošlogodišnjih noćenja u srpnju. Po brojnosti dolazaka i noćenja Nijemce slijede Slovenci, Hrvati, Poljaci i Česi, a najviše je gostiju u srpnju imao Vir, čak 711.000. Slijede ga Rovinj, Medulin, Novalja i Mali Lošinj kao ovogodišnje top destinacije. Da će se pozitivni srpanjski trendovi nastaviti u kolovozu svjedoče podaci Splitske zračne i trajektne luke, kroz koje je u prvom kolovoškom vikendu prošlo 90.000 putnika, najviše u ovoj godini. Svi oni koji do Jadrana ove godine ipak neće stići, osvježenje mogu pronaći i na kontinentu. Jedna od poželjnih destinacija među Slavoncima svakako je i Orahovačko jezero. Zbog nestabilnog vremena ovu godinu stacionarni pčelari neće pamtiti kao dobru, no količina proizvedenog meda bit će dovoljna da pokrije domaće tržište. Što je uzrokovalo loš prinos, ali i koji će asortiman finalnih proizvoda plasirati na tržište, doznali smo na obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu Tomšić u rezovačkim krčevinama kraj Virovitice.
Boris Tomšić treća je generacija obiteljskog pčelara. Od malih nogu vezan je za pčele, a tim poslom bavi se i danas. Uz koronavirus i sve oskudnije pčelinje paše, ove im godine ni vrijeme nije išlo na ruku. Svjedoci smo sve većih klimatskih promjena u koje uz to izrazito nepovoljno djeluju na lučenje nektara kod biljaka koje mi, na koje vodimo pčele. Evo, radi se recimo o nekom konstantnom vjetru od samog proljetnog perioda koji sušuje nektar, pa radi se o kišama, o sušama i o tom na što ne možemo utjecati. No, mogu utjecati na zdravlje i pripremljenost pčela za zimu. Srpanj je mjesec kada je većina pčelinjih paša pri završetku, a ujedno označava i završnu fazu pčelarske godine. Upravo ovih dana njegove pčele još su na ispaši, što znači da prakticira dvije vrste ispaše, stacionarnu i seleću. Jedna pčele su na suncokretu, druge su na bani, a treća spremamo za vrijesak za liku. Stari pčelari znaju reći da je med na kotačima. Što znači da se rijetko kad pogode pašne prilike i vremenski uvjeti da bi na stacionarnom pčelinjaku ostvarili zadovoljavajuće prinose i da bi imali asortiment meda koji naši kupci traže. Tu se radi od samog proljeća, od repice, gdje smo recimo relativno blizu u našoj županiji, pa nadalje ono na Bagremu koji smo tu, pa do Banije na Kestenu, pa do Baranje na Suncokretu, pa do, i sve do Like kad idemo, kad završavamo sezonu na vrijesku. Trenutno posjeduje oko 300 pčelinjih zajednica s planom povećanja kapaciteta kako bi uspio održati proizvodnju i zadovoljiti zahtjeve tržišta. Zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta i prinos će biti ove godine skromniji. Na kraju ove godine očekujemo relativno skroman prinos od nekakvih 40 do 50 kg po zajednici meda, ne? I što drugih proizvoda. Nešto je tu uvijek i peluda koji se skupi, nešto i propolisa. I naravno očekujemo da ćemo nastaviti dalje sa svojom proizvodnjom ocita od meda koji radimo od visoko kvalitetnog cvjetnog meda. Kako situacija s otkupom meda, točnije cijenama otkupa već duži niz godina ima silaznu putanju, ocat od meda proizvod je koji može postići veću otkupnu cijenu, pa je postao i dio Borisovog asortimana. Ocat od meda proizvodimo već dugi niz godina, nešto smo se zadnjih nekoliko, dvije, tri godine više aktivirali oko samog plasmana, tu smo imali dobre recenzije od samih kupaca i sad već radimo i sa restoranima i sa ugostiteljskim objektima, ostali hoteli i tako ne. Sa svojom proizvodnjom od 2 do 3000 litara godišnje trenutno zadovoljavamo te potrebe, međutim i to planiramo širiti. Uz ocat od meda, koji proizvodi među rijetkima u Hrvatskoj, kupcima nudi i druge finalne proizvode koje prodaje uglavnom na kućnom pragu. Proizvodi OPG-a Tomšić ujedno imaju i oznaku meda s hrvatskih pčelinjaka. Ja mislim da tu puno dobivamo, da nas puno guraju brendiranjem same te markice i mislim da ljudi više cijene to domaće i to kvalitetno, bez obzira što sa cijenom rijetko možemo konkurirati velikim masovnim stranim proizvodnjama kao što je kineska ili argentinska, ali kvalitetom svakako premašujemo čak i njemačke biostandarde. Unatoč kvalitetnom medu, čini se da kupci dalje većinom gledaju cijene, pa uvozni med biraju ispred domaćeg. Unatoč težoj godini, Borisu optimizma ne nedostaje, a to je ono što ga vodi i prema idućoj pčelarskoj godini. Spašavaju ljude i imovinu, često svoje živote izlažu pogibiji boreći se s vatrenim stihijama. Vatrogasci su čuvari zajednice i obično je to zanimanje rezervirano za muški spol. No, Antonija Medved iz latinskog prigradskog naselja Kozice potvrđuje da vatrogasac, i to profesionalni, može biti i žena. Ona je odnedavno članica javne vatrogasne postrojbe u Slatini i ravnopravna u svim poslovima sa svojih 19 muških kolega. Ujedno, jedina je žena profesionalni vatrogasac u Virovitičko-podravskoj županiji, ali i u okolnim područjima. Evo priče. Kozice, Matija Guca, 37. Štaga je godin. Jedan uobičajeni radni dan u Slatinskoj javnoj vatrogasnoj postrojbi. Na dojavu o požaru reagiraju u trenu, a uz već iskusne vatrogasce, ovaj put na intervenciju kreće i Antonija, najnovija članica postrojbe i jedina žena u muškom društvu.
Vatrogastvo je naša obitelj, je tradicija, počeši od moga djeda preko mojih roditelja pa sve do mene. A ona je svoju ljubav prema vatrogastvu otkrila još kao šestogodišnjakinja. Moj otac je trenirao vatrogasni podmladak od 6 do 12 godina, tako sam ja onda išla s njim i gledala to kako oni rade, meni je to bilo zanimljivo. Sam ja odlučila da bi se ja uključila kad sam navršila 6 godina isto u ekipu. I od tada strast za ovim poslom samo raste. Uz brojna natjecanja u kojima je sudjelovala kao članica dobrovoljnog vatrogasnog društva, prošla je i brojna vatrogasna osposobljavanja i usavršavanja, da bi na koncu završila i vatrogasnu školu. Najponosnija od svega sam na to što sam završila za instruktoricu plamenih udara u zatvorenom prostoru, jer je to bilo nešto najteže i najzahtjevnije što sam ja prolazila i što sam uspješno položila. Sve su to bili odlični temelji da joj vatrogastvo postane i profesija. Od prošloga mjeseca zaposlena je u Slatinskoj javnoj vatrogasnoj postrojbi. Antonija je kod nas odradila i pripravnički staž, završila je vatrogasnu školu. Bili smo zadovoljni i zadovoljni smo bili sa njezinim radom, tako da se pokazala i potreba za zapošljavanjem novih djelatnika u javnoj vatrogasnoj postrojbi. Raspisali smo natječaj i evo zadovoljila je sve uvjete po natječaju, pa smo ju onda i zaposlili. Sada je ravnopravna članica muške ekipe i jedina profesionalna vatrogaskinja u Virovitičko-podravskoj županiji. Muške kolege su me lijepo prihvatili, odlično se slažemo i u biti nama u našem poslu nema razlike muško-žensko, mi smo svi isti kada krenemo na intervenciju, oblačimo zaštitna odjela, stavljamo kacige i tu više ne postoji razlika, krećemo na intervenciju i svi smo isti. Je li vam neobično u muškom društvu imati jednu ženu? Pa malo je, do sad nismo imali žena u postrojbi, eto sad počeli s time i drago nam je što imamo kolegicu. Mi ne pravimo razliku između muških i ženskih vatrogasaca, ali evo drago nam je da smo zaposlili jednog ženskog vatrogasca. Isto tako dobro se je uklopila u našu sredinu i sve pohvale. Je li uštedite možda na intervencijama zato što je žena? A toga nema. Kod nas svi rade sve. A godišnje odrade od 150 do 200 intervencija. 30 stupnjeva vani i onda još to odijelo nepropusno. Kako to izdržava? Jako je vruće, ali moramo izdržati jer to nam je potrebno da ne bi se ozlijedili i ostvarili opekotine od požara. Kolike to znaju biti temperature kad je ovako vruće vani i kad je još vatra, s kakvim se vi to temperaturama? A zavisi u kojem je stadiju požar, da li je požar u početnoj fazi, u nekoj razbuktaloj ili je već u gašenju. Znači najviše su temperature u razbuktaloj fazi, to mogu doseći i do 1000 stupnjeva. Uz požarne još su češće tehničke intervencije i iako svako obavljaju s jednakim žarom i željom da pomognu, neke se intervencije urežu u sjećanje. Najgore su naravno intervencije u prometu kada vidite žrtve da su stradale, da su poginule. To je najteže. Osim u intervencijama pomažu slatinski vatrogasci i u dobrovoljnim akcijama, jer upravo je to smisao njihova posla. Pomoći nekome u nevolji Antonijina je misao vodilja. To mi je najveća želja pomagati drugima jer neopisiv osjećaj nakon intervencije kada znate da ste nekome spasili život ili neku životinju njihovu ili njihov dom koji im je najbitniji. Ne treba onda sumnjati da će uz toliko hrabrosti i humanosti Antonija ostati ravnopravni član ove najčešće muške profesije. Svojim je radom i trudom do sada pokazala da je spremna na nove izazove, a tako namjerava nastaviti i u budućnosti. Već ove jeseni planira upisati stručni studij sigurnosti i zaštite i svoje znanje o vatrogastvu još produbiti. I dalje dokazivati da žene u muškom vatrogasnom društvu itekako mogu biti uspješne. Kako nas vrijeme očekuje sljedeći tjedan, pogledajte u prognozi našeg Kristijana Paljara. Tjedan iza nas obilježilo je pravo ljetno turbulentno vremensko razdoblje. Nestabilnosti povremeno praćene i grmljavinom te tučom obilježili su tjedan iza nas. Već spomenuta hladna fronta zahvatila je veći dio Hrvatske, pa tako i širi dio Virovitičko-podravske županije, donijevši nestabilnosti u tjednu koji je iza nas. U tjednu pred nama očekujemo postupno zatopljavanje, zagrijavanje atmosfere te temperature zraka koje će ponovno rasti iznad vrućih 30 Celzijevih stupnjeva i to u hladu.
U tjednu pred nama one jutarnje vrijednosti uglavnom očekujemo od 18 do 22, dok će se najviše dnevne vrijednosti uglavnom kretati od 28 do 32 ili koji stupanj više. Vjetar će puhati promjenjivog smjera, pretežito južnog smjera. Što se tiče oborina, oborina će biti u vidu dnevnog razvoja na oblake, osobito i prvenstveno u prvoj polovici tjedna, no rasprostranjenost te česta pojava nestabilnosti će biti daleko manja u odnosu na tjedan koji je iza nas, pa tako možemo reći da u tjednu pred nama očekujemo daleko stabilnije, sunčanije te toplije vrijeme u odnosu na tjedan koji je iza nas. U tjednu pred nama očekujemo umjeren, visok, ponegdje i vrlo visok UV indeks i upravo zbog toga i dalje se štitite od štetnog ultraljubičastog zračenja. I bilo je to sve za danas. Gotova je kronika Virovitičko-podravske županije. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!